Na današnji dan 7. svibnja 1991. godine iz Mostarske vojarne prema Kupresu i Splitskom zaleđu krenula 10. motorizirana brigada JNA. Kolonu od 80 vozila na gusjenicama, tenkovi i druga oklopna borbena vozila i 23 vozila na kotačima zaustavili su hrvatski građani u mjestu Polog na granici općina Široki Brijeg i Mostar. Prometnica je bila blokirana privatnim vozilima, a tisuće civila okružili su tenkove uzvikujući nema prolaza i oslobodite Kijevo. Komunikaciju s okupljenim narodom uspostavili su tadašnji predsjednik Skupštine općine Široki Brijeg Anđelko Mikulić, dužnosnik HDZ-a Bosne i Hercegovine Zdenko Ćosić i gvardijan Širokobriješkog samostana Pramladen Hrkač. Mikulić je vodio pregovore s pukovnikom JNA Milojkom Pantelićem, koji je predvodio kolonu JNA. Trodnevna blokada 10. motorizirane brigade JNA na Pologu usporila je njezin širi raspored na planiranim pravcima prema Sinju i Splitu. Zaustavljanje tenkova u Pologu između Mostara i Širokog Brijega prije 30 godina bio je početak masovnog otpora agresiji JNA na hrvatski narod i na Bosnu i Hercegovinu. Vodstvo JNA svojim pokretima i razmještajem jasno je pokazivala da planira okupaciju prostora na kojima većinom žive Hrvati u Bosni i Hercegovini, kako bi s tih prostora uklonila neprijateljske elemente i izvršila vojnu okupaciju Republike Hrvatske. Hrabrošću i odlučnošću hrvatskog naroda u tome su bili spriječeni. Ja vas pozdravljam ovdje na ovom mjestu, spominjući se onog dana, evo, prije 30 godina. Naime, baš u ovog doba zakazana je sjednica Skupštine općine Širokog Brijega i dogodilo se ono što već vam je svima poznato, nije započeo dnevni red. Žurno i u hipu dnevni red se promijenio. Baš ovo doba je moguće, trebala biti negdje druga točka dnevnog reda, tada zakazane sjednice. Međutim, i ta i sve druge točke su ostavljene za Bog zna kada. Nije sjednica ta nikad ni nastavljena. Život nam je počeo, evo, izgleda da otad i vrijeme brojimo. Naime, moramo sjetiti okruženja i okolnosti koje su tada bile zbilja i mi smo u tome živjeli očekujući stalnu promjenu dnevnog reda. I život teče onako kako nam je nametnut dnevni red. Naime, da samo podsjetim, tu uvijek su, čini mi se, a možda i ovo i sebično što govorim, zagovaratelji neki novi politički rješenja na ovim prostorima za male narode kao što je Hrvatska, velikani hrvatske povijesti zagovarali to, da bi se snašli bolje u sebi sličnima u Jugoslaviji. Međutim, tijekom življenja i donošenja tih dnevnih redova i odluka kroz tu našu povijest u Jugoslaviji, manje više svi bi se ti hrvatski velikani razočarali. Pa tako je ta ideja te Jugoslavije i prve i druge došla do svog zida i 90. godina više stranički ti nazovi demokratski izbori, kažem nazovi, zato što kod nas je bilo, brate, pa jedna stranka ne imao mi. Možda bi dobro bilo da nas je bilo više, ali bio je HDZ. Mi smo ušli u vlast, izabrani od naroda, jer u Širokom Brijegu niko nije ni bio, nego HDZ. I započeli misleći kako poboljšati na neki način življenje. U Jugoslaviji je bilo tako kako je bilo, kako sam rekao, došlo do zida i gospodarstvo, pa i kultura, da ne kažem, dakle, kultura je uvijek zadnja. Ali i to je, pokušaja je bilo premošćavanja i utjela i svačim. Međutim, nije išlo. Neki su mislili na vrhu te Jugoslavije da ono što je proklamirano silom, puškom, topom i ne znam čime sve,
mogu održavati to što je neodrživo bilo. Bojim se da smo još uvijek u planiranju nekog dnevnog reda, kako taj mali narod naći se u novim asocijacijama. Svi načelno dogovaraju Evropsku uniju gdje bi mišljenje se mogli snalaziti i živjeti životom dostojnim čovjeka, što i ja slažem se da bi, pa i samim tim rješenjem i ovih prostora i života uopće, pa i te komplicirane Bosne i Hercegovine rješenje bi bilo u Evropskoj uniji. Naravno, reforme, kad se kaže, svi pomalo drhću, pa reforme su cijeli život. Kako se nama prije 30 godina promijenio dnevni red u HIP-u, tako svaki dan moramo biti spremni mijenjati dnevni red. Što? Da bi u povijesnoj zbilji se snašli, živjeli, a sebe ne izgubili. Uvijek je opasnost i ne bi nam drago bilo da se izgubimo. I stoga da bi ta povijest koju uvijek načelno kažu da je učiteljica života, trebalo dobro, doslovno onaka kakva je, prezentirati javnosti, ne lažući, ne hvaleći se njom. I ovaj datum prije 30 godina, pa nije se dogodio s namjerom, eto da mi imamo kasnije šta slaviti. Nego da bi koliko mi znali i mogli promijenili tijekove tih sila koje je samo prijete. Naravno, ne treba ima iluzija da ćemo mi sile sve savlada. Ali samo nastojanje da se ničeg ne plašimo, da sve ljudski rješavamo, ko što je i onda ovdje ljudski rješeno. Ja liče u emisiji čak spomenuo tadašnjeg pukovnika te kolone oklopnjaka ovdje zaustavljeni na pologu, da bi mu dao čak nagradu općinsku Širokobrijeg Pantelića. Što? Mogao je on, zapravo je morao, po subordinaciji tadašnje sile Jugoslavije, kako su je prezentirali, morao nas je satrati, pobiti, proći ovdje. On je reagirao vrlo ljudski, čuvajući i one mlade momke u tenkovima, koji su bili iz svih krajeva, nisu samo iz Srbije, bili i naši sa Širokog, iz Posića, ne znam, Zagorja, Slovenije. Imao je ljudsku dimenziju, što treba sačuvati i u vojsci. Pa kontaktirao je tada, doveden, htio ne htio, ali je zadbego i tu na polu. Jedini telefon, jer smo sve isključili, bila je tolika frka da smo morali sve uporti isključiti i Matin telefon je funkcionirao, uključen, da bi se s Beogradom Alija čuo. Naravno, tražili smo tada, misleći kako je Kadijević iz ovih krajeva, pa bi možda razumio našu poziciju i situaciju, bez obzira koje je nacionalnosti bio. Međutim, njemu su vjerojatno zaprijetili da ne može na telefon, a javio se na telefon četnik Hadžić, koji je jednostavno nije salio tada predsjednikom Bosne i Hercegovine htio razgovarati nikako. Nego Pantelić je zapovedio gazi prođi. Pantelić, naravno, ne može ni objasniti, jer taj slijepac u Beogradu koji nema pojma o čemu se radi, ima obzira na okolnosti. Da bi se razumilo, moramo imati okolnosti nake kakve jesu. S pogrešnim podacima uvijek ćemo imati pogrešani rezultat. Zato povjesničari ne bi trebali biti smutnja za budući život, nego baš učitelji da ne ponavljamo iste, jednu te istu pogrešku. I da nešto naučimo što ne bi ponavljali kao katastrofalnu pogrešku. Naravno, mi smo sada svi na putu, bar izrekom tako kažemo, u evropske te asocijacije ući. Ništa lakše nego izgubit se. Odemo u Zagreb pa se možemo izgubiti. A kamalo u Europi. Sačuvat svoje, zapravo dodatnu kvalitetu dati toj Europi. S nama ovakvim kakvi jesmo bi trebali. Ja mislim da bi i Europa ta bila zahvalna.
ako se nismo mogli naći živeći u Jugoslaviji, ja računam da bi mogli u Europi. I onda bi samim tim bilo riješeno i Bakir, i Bosna i Hercegovina i svi ostali koji jednostavno svojim lokalnim idejama lokalnog pašaluka prave probleme. I problema će biti, ali rješenje je jedino nama svima ono što i zagovaramo, ta Evropa. Evo, pozdravljam vas sve. Ovaj dan bi trebao spominjati se samo zato da vratimo se prije 30 godina, zašto se to dogodilo i čemu smo i tada težili, pa čini mi se i sad. Ovaj jež, zovemo ga jež, evo, Baja ga veli, hrvatski jež, pa je hrvatski jež, ima sve oznake i atribute nekog hrvatskog i nacionalnog, pa i osjećaja nas kao katolika. Jež, pa komalo vratimo se u tu prirodu koju bi trebalo nakrajeva usput rečeno i čuvat. Najplakija, najbezazlenija živinče, ono živina. Najdobročudnija, ne napada nikog. Ali sunca mi ne da se, ne da se kad se sklupča baš šale pobijediti. Evo, pozdravljam vas sve.